Sveta noć, Selma Lagerlöf. Kad mi je bilo 5 godina, doživjela sam veliku žalost. Ne pamtim da bih otad bila doživjela veću. Bijaše to kad je umrla moja baka. Dotad je ona svakog dana sjedila u velikom naslonjaču u svojoj sobi i pričala priče. Ne sjećam se drugačije nego da je baka sjedila tamo i pričala od jutra do mraka. A mi djeca sjedili smo tiho kraj nje i slušali. Bijaše to prekrasan život. Nije bilo djece koja bi živjela tako lijepo kao mi. O svoj baki ne pamtim mnogo. Sjećam se tek da je imala lijepu snježno-bijelu kosu, da je hodala vrlo pognuto, te da je neprestano sjedila i pila čarapu. Sjećam se još da je uvijek, kad bi ispovijedala koju priču, običavala položiti ruku na moju glavu i tad bi rekla: "A to je sve tako istina, kao što ja vidim tebe, a ti mene." Spominjem se također da je znala pjevati lijepe pjesme, ali to nije činila svaki dan. Jedna od tih pjesama pjevala je o nekom vitezu i morskoj djevici, a pripjev joj je bio: tako je hladan, vjetar sa širokog mora." Zatim se spominjem jedne male molitve koje me naučila, jednoga stiha iz psalma. Tek se bljedo i nejasno osjećam svih onih priča koje mi je pripovijedala. Samo jedne jedine od njih se sjećam tako dobro da bih je mogla pripovijedati. To je neka mala priča o rođenju Kristovu. Vidite, to je gotovo sve što znam o svojoj baki, osim onoga čega se najbolje sjećam, naime velike žalosti kad je umrla. Sjećam se jutra kad je na slijenaču kutu stajao prazan, te nije bilo moguće shvatiti kako će se dan moći završiti. Toga se sjećam, to nikada neću zaboraviti. Sjećam se i toga kako su nas djecu odveli onamo da pokojnici poljubimo ruku, a mi smo se bojali to učiniti. Ali nam je u to netko kazao da sad posljednji put možemo zahvaliti baki za sve ono veselje koje nam je pružala. I sjećam se kako su iz kuće izvezle pjesme i priče zakucane u dugi, crni ljes i da se više nikada nisu vratile. Sjećam se da je nečega iz života nestalo. Bijaše kao da su se zaklupila vrata u jedan prekrasan začarani svijet u koji smo prije smjeli ulaziti i izlaziti, a sada nije bilo više nikoga ko bi umio otvoriti ta vrata. Sjećam se da smo mi kao djeca tako malo pomalo naučila se igrati s igračkama i lutkama te živjeti kao i druga djeca, pa se tako moglo pričinjati da nam baka ne nedostaje i kao da je sve više se ne sjećamo. Ali još i danas, nakon 40 godina, dok tako sjedim i saberem priče o Kristu koje sam čula tamo na istoku, budi se u meni mala priča o Isusovu rođenju koju je običavala pričati moja baka. I mene podilazi želja da još jednom ispripovijedim te da u nju uvrstim u svoju zbirku. Bijaše to jednom na Božić. Svi su se bili odvezli u crkvu osim bake i mene. Držim da su nas dvije bile u cijeloj kući same. Mi se nismo mogle povesti s ostalima jer je jedna od nas bila premlada, a druga prestara. I bijasmo obje žalosne što se nismo mogle odvesti ponoćki i što nismo mogle vidjeti Božićna svjetla. Ali dok smo tako osamljene sjedile, baka je stala pričati. Bijaše jednom jedan čovjek, reče ona, koji je izašao u mrklu noć da posudi ognja. Išao je od kuće do kuće i svagdje je pokucao. "Dragi ljudi, pomozite mi," govoraše on. "Moja je žena upravo rodila djetešce, pa moram upaliti vatru da nju i mališa ugrijem." Bila je međutim kasna noć, tako da su svi ljudi spavali i nitko mu nije odgovarao. I taj je čovjek išao. Napokon ugleda u velikoj daljini sjaj ognja. I on se uputi u tom smjeru i opazi da vatra gori na otvorenu polju. Mnoštvo bijelih ovaca ležalo je oko vatre i spavalo, a jedan je stari pastir bio nad stadom. Kad je onaj čovjek koji je htio posuditi vatru došao do ovaca, opazi kako do pastirovih nogu tri velika psa leže i spavaju. Kad je došao, probudila su se sva tri i otvorila svoje ogromne ralje, kao da žele zalajati, ali se nije mogao razabrati nikakav glas. Čovjek je vidio kako im se kostruši dlaka na hrbtu i vidio kako se njihovi oštri zubi sjaje u svjetlosti ognja i kako navaljuju na njega. Osjetio je da se jedan od njih ovjesio o njegovu nogu, a jedan o ruku, i da mu jedan visi o vratu, ali čeljusti i zubi kojima su psi htjeli ujesti nisu im se pokoravali, pa taj čovjek nije pretrpio ni najmanje boli. Sad je čovjek htio poći dalje da nađe ono što mu je trebalo, ali ovce su ležale jedna do druge tako zbijeno leđa uz leđa da se nije mogao maknuti naprijed. Tada čovjek zakorači na leđa životinja i stane se preko njih primicati vatri.
i nijedna se od životinja nije ni probudila ni trgla. Dotle je mogla baka pričati nesmetano, ali sad se ja više nisam mogla uzdržati, a da ne prekinem. A zašto se nisu trgnile, bakice? Upitam ja. To ćeš za časak već saznati, reče baka i nastavi svoju priču. Kad je čovjek stigao gotovo do vatre, digne pastir glavu. Bijaše to neki stari, mrzovoljni čovjek, koji je bio otresit i tvrd prema svim ljudima, a kad je vidio kako se približava stranac, pograbi dugačak šiljati štap koji obično držao u ruci kad je pasao svoje stado, te ga baci prema njemu. I štap pojuri zviždeći upravo na čovjeka, ali prije nego što ga pogodi, uzmakne na stranu i projuri pokraj njega, daleko u polje. Kad je baka dospjela tako daleko, ja je i opet prekinem. Bakica, zašto štap nije htio udariti čovjeka? Ali baki ne bijaše ni na kraj pameti da mi odgovara, nego nastavi svoju priču. U to stigne čovjek do pastira i reče mu: Dobri prijatelju, pomozi mi i pozajmi mi malo vatre. Moja je žena upravo rodila djetešce, pa moram naložiti vatru da nju i mališa ugrijem. Pastir bi najradije rekao ne, ali kad je pomislio na to da psi nisu mogli naškoditi ovom čovjeku, da ovce nisu pred njim pobjegle i da njegov štap nije htio oboriti, postane mu malo tjeskobno, te se nije usudio odbiti strancu ono što je želio. Uzmi koliko ti treba, reče on čovjeku. Ali vatra bijaše gotovo dogorjela. Nije bilo više ni cjepanica, ni grana, nego tek velika hrpa žara. A stranac nije imao ni lopate, ni posude u kojoj bi mogao nositi žarki ugljen. Kad je pastir to vidio, reče ponovno: Uzmi koliko ti treba. I radovao se što čovjek ne može sa sobom ponijeti vatre. Ali čovjek se sagne, zagrabi golim rukama ugljen iz pepela i stavi ga u svoj ogrtač. A ugljen nije opržio ni njegove ruke kad ih se dotaknuo, niti je zapalio njegovu kabanicu, nego ga čovjek ponese kao da su orasi ili jabuke. Ali sad je priča bila po treći put prekinuta. Bakice, zašto ugljen nije ti opržiti čovjeka? To ćeš već čuti, reče baka i stane pripovijedati dalje. Kad je taj pastir koji je bio tako zao i mrzovoljan čovjek sve to vidio, stane se sam u sebi čuditi. Kakva noć to mora biti, kad psi ne grizu, ovce se ne plaše, koplje ne ubija, a vatra ne prži. On pozove stranca natrag i reče mu: Kakva je to noć i kako to da je sve prema tebi milosrdno? Tada reče čovjek: Ja ti to ne mogu reći ako sam ne vidiš. I on htjede poći svojim putem, da što brže naloži vatru i ugrije ženu i dijete. Ali pastir tada pomisli da ipak neće tog čovjeka pustiti sasvim svida prije nego što sazna što sve to znači. On ustane i pođe za njim, dok ne dođe tamo gdje je stranac stanovao. Sad vidi pastir da taj čovjek nema ni kolibice da u njoj stanuje, nego mu žena i dijete leže u spilji gdje nema ništa osim golih hladnih stijena. I pastir pomisli da bi se jadno nevino djetešce moglo tamo u spilji smrznuti, pa ga, premda je bio okrutan čovjek, ipak to gane i on odluči pomoći djetetu. I skine s ramena svoju torbicu, te izvade iz nje mekano, bijelo, ovčje runo. Dade ga čovjeku i reče mu neka na njega položi dijete. Ali u isti čas, kada je pokazao da može biti milosrdan, otvore mu se oči i on ugleda ono što prije nije mogao vidjeti. I začuje ono što prije nije mogao čuti. Opazi kako uokolo njega stoji gusti krug anđelčića sa srebrnim krilima. I svaki od njih drži u ruci harfu. I svi pjevaju glasno da se ove noći rodio spasitelj, koji će svijet izbaviti od grijeha. Stara shvati zašto je noćas sve toliko radosno da neće nikomu ništa nažal učiniti. I nisu samo oko pastira bili anđeli, nego ih je vidio posvuda. Sjedili su u spilji, sjedili su i na brijegu, letjeli pod nebom. U velikim su skupinama dolazili putem i kako su prolazili, zaustavljali bi se i dobacivali po koji pogled djetetu. I vladala je sama radost i veselje i pjev i svirka. I to je on sve vidio u tamnoj noći u kojoj prije nije mogao ništa razabrati. I tako se radovao što su mu se otvorile oči da je pao na koljena i stao hvaliti Boga. A kad je baka stigla s pričanjem tako daleko, uzdahne i reče: Ali ono što je vidio pastir, mogli bismo i mi vidjeti, jer u svakoj božićnoj noći lete anđeli pod nebom samo kad bismo ih mogli opaziti. I tada položi baka svoju ruku na moju glavu i reče: Upamti ovo, jer je to tako istina kao što ja vidim tebe, a ti mene.
Ne treba svjetiljki i svjetla i ne stoji to do sunca i mjeseca, nego trebamo imati oči koje mogu ugledati slavu Božju. Baka Domina Ančić, djevojčica Marta Lerotić. Čovjek Toma Marinović. Pastir Nika Lucić. Produkcija Učionica 22.